Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, na današnji dan prije 40 godina i evo 10 minuta umro je drug Tito. Tako su nas bili izvijestili te davne 1980. godine. Domagoj, ti se onda još nisi ni rodio, jel? Jesam, imao. Jesi? Godinu dana. Kaj već toliko imaš godina? Da. Dobro, ne mogu te pitati, sjećaš li se ti toga ili ne, ali ću pitati našeg kolegu Dinka Dedića u Australiji koliko se on sjeća tog dana, tog trenutka, budući je kod njih tada nastala prava euforija slavlja. Dinko, jel se čujemo? Dobro večer, čujem da je zapravo dobro večer, to je po australskom vremenu, kod vas je dobar dan, pozdrav vama u studiju i pozdrav gledateljima podcasta Velebit. Da, ja ne znam je li te na totalu da se vidi, ali točno je 3 sata i 10 minuta, dakle, baš smo... Mi smo pogodili vrijeme. Da, pogodili smo vrijeme, ne? Dinko, evo, ti si objavio danas jedan tekst portalu Projekt Velebit o tom trenutku kada se je saznala vijest da je Tito umro. Pa ajde reci nam kako je to, zapravo malo nam prepričaj taj svoj tekst, ali možda malo detaljnije, kako ste vi saznali i kada? Vi ste nešto ranije saznali da je za Tito u smrti, jel? Dakle, mi smo imali jednog svog špijuna u Ljubljani koji nam je nekoliko sati ranije javio da Tito umro. Koliko ja znam, bilo je 7 sati na večer u Hrvatskoj kad je Radio Beograd prvi put javio da je Tito mrtav i onda je nastao sav taj plač i kuknjava. Mi smo očekivali da će on umrijeti, zapravo ja sam u to vrijeme bio urednik Hrvatskog tjednika i bili smo u zgradi našeg uredništva koje je bilo u centru grada, jedno 2 km od najvećih novina u Australiji. I onda smo telefonom dobili objavu, poruku da je Tito umro. To još nitko živ nije znao. Čekaj, stani trenutak, kad kažeš mi, to se odnosi na Hrvatski državotvorni pokret, dakle na... Ne, Hrvatski državotvorni, dakle to odnosi se na Hrvatski tjednik. Hrvatski tjednik, u to vrijeme Hrvatski državni pokret već je bio uspostavljen. Dakle, da malo prikažem ambijent, to je bila 1980. godina. Ja sam već nekih 11, uključujući onaj dio iz Hrvatske povijeća, ja sam već nekih 11 godina bio politički aktivist, vrlo, vrlo aktivan. I od 72. dakle 8 godina sam već bio u emigraciji, koja je tu u tom periodu živjela velike transformacije dolaskom Brune Bušića, proljećarske generacije. Dakle, kad sam ja stigao ovdje, emigracija se može slobodno nazvati bila ustaška emigracija. Dakle, emigranti koji su u Australiju stigli nakon Blajburga, koji su preživjeli, koji su pobjegli i tako dalje. A onda smo se tamo 72. godine pojavili mi iz emigracije, koje su oni onako u čudu gledali, nazivali nas Titovi pioniri i šta ja znam. Međutim, tamo do 80. godine mi smo se etablirali, uspostavili onako dosta solidno. Dakle, to je bilo vrijeme kad je već Bruno Bušić poginuo 78. godine. U Hrvatskoj je nastala jedna velika podjela i mi smo pripadali jednoj grupaciji koja se zvala Hrvatsko borbeno zajedništvo. Dakle, radi se o tome, danas je ovaj zapadni svijet prihvaćao pod uvjetom da mi prihvatimo tezu o hrvatskoj samostalnosti demokratskim putem, što je nama izgledalo sasvim neostvarivo, zapravo to je i bio njihov cilj, da hrvatska emigracija čami i čeka neko vrijeme, ako bi slučajno Amerika i zapadne zemlje zaključile da je došlo vrijeme da se Jugoslavija ukine. To bismo bili protiv toga i u to hrvatsko zajedništvo, borbeno zajedništvo, uključili su se povećari, Bruno Bušić, osnovan je Hrvatski državni pokret, tu je bio organizacija Hrvatskog narodnog otpora, Hrvatske republikanske stranke i tako dalje. Uglavnom, 80. godine ja sam već postao urednik Hrvatskog tjednika, tada vjerojatno najveće novine o emigraciji, osim Nove Hrvatske iz Londona. Dobro, znači imali ste, rekli bi, doušnika špijuna u bližem Titovom krugu koji vam je ranije javio, dakle, prije nego što su sve ostale
agencije tada koje su ipak ono, osluškivale što se zbiva. Dakle, prije svih dobili ste koliko, 6 sati ranije informaciju o njegovoj smrti, jel? Tako je, mi smo imali doušnika i tamo, imali smo mi kroz taj period vremena i doušnika u Centralnom komitetu Saveza komunista i na razne načine smo se snalazili, uvijek se mogao naći netko ko simpatizira sa tom hrvatskom idejom, državotvornom idejom koju smo mi zastupali. Tako da, kad je stigao taj poziv koji smo mi smo očekivali da će Tito umjeti u bilo koje vrijeme, prije nego što smo bilo što mi napravili, ja sam odjurio jedno 2 kilometra dalje u uredništvo najvećeg dnevnika u Viktoriji koji se zove The Age, da bi njima javio, jer to je bila kod nas već noć i njihov taj dnevnik je bio u tisku. I mislio sam da bi oni mogli objaviti o Titovoj smrti prije svih drugih. I došao sam u uredništvo Age-a i obavijestio ih. I oni su mi rekli da oni već imaju pripremljenu naslovnu stranicu i da se slažu s nama da mi znademo da je Tito mrtav, ali da oni ne smiju to objaviti radi dok ne dobiju službeno odobrenje. To je na taj način hrvatski tjednik koji je isto tako te noći išao u tisak, postao prva novina u Australiji koja je objavila da je Tito umro. Dobro, i kada ste objavili tu vijest, ali kad si proširila među Hrvatima u Australiji, kakva je bila reakcija Hrvata u Australiji tog 4. svibnja 1980. godine? Dakle, vladajuća struktura ili koordinacioni odbor uglavnom sastoja se u organizaciji Hrvatskog narodnog vijeća. Zastupnik za Hrvatsko narodno vijeće za Australiju, moj prijatelj Drago Jurić je tada bio sa mnom u Hrvatskom tjedniku kad smo mi primili tu vijest. Odmah smo to proširili okolo i istog dana su organizirani prosvjedi povodom Titove smrti, tako da je najavljeno, to je bila nedjelja, da će utorak biti prosvjed u Melbourneu, da će utorak biti u Canberri, u Sydney, u srijedu i tako dalje. Dakle, čitava ta naša mašinerija koja je bila pozamašna i teško je možda u Hrvatskoj shvatiti da smo mi tako raštrkani bili, relativno dobro organizirani, a istovremeno i dezorganizirani. Ali uglavnom, mi smo to, kako bi rekao, proslavili na jedan način i tako je iduće jutro izašao Hrvatski tjednik koji je u Australiji, dakle, već u ponedjeljak bio na svim kioscima, a 6. je već bio u Americi i u Europi, jer je distribucija bila na sve strane i mi smo dakle, tu Titovu smrt obavijestili na način jednim tekstom koji sam ja uvrstio na našu web stranicu projekt Velebit. Dobro, čekaj sad trenutak jedan. Domagoje, je li Tito mrtav, ne? Sad kad mogli bi to otvoriti ovako pitanje, znaš, bez koliko se sjećaš, nakon Titove smrti bila je onako aktualna jedna parola koja je glasila i nakon Tita Tito. Ne? I to je bilo onako jedan komunistički algoritam kojim su oni pokušavali zapravo očuvati postojeće stanje svojih nomenklatura, pozicija, kojim su onda zapravo se svi zaklinjali da će ostati na toj državničkoj, komunističkoj, socijalističkoj Titovoj liniji. Ne? Međutim, 90. kako su sjedile promjene, onda je sve to skupa otpalo, ali čini se da danas kao da se to ponovo javlja i rađa. Šta misliš o tome? Misliš li na ove koji oživljavaju lik i dijelo druga Tita ili na teorije zavjera koje tvrde da je on lažirao svoju smrt? Ba dobro, pusti teorije, da. Da, pa čini se kao da mu je kult ovoga porastao u zadnje vrijeme. Da. Mislim, evo, sad će uskoro će biti, za 20 dana će biti opet onaj kumrovački dernek. Da, gdje se, dan mladosti. Dan mladosti gdje će biti najmlađi čovjek, vjerojatno, ono, od 70 godina. Dakle, okuplja se ta jedna stara, ne znam kako bi nazvao tu jednu nekrofilsku ekipu koja u toj nekoj svojoj kripto manifestaciji slavlja nečega oživljava, ali zapravo oni sa tim svojim slavljem kao da,
kao da rade jedan okultni ritual i s tom jednom idejom, s tom jednom s tim ritualom u prostor, politički prostor, kao da pokušavaju zadržati. Imam da vam kao da oni pokušavaju očuvati svoj način života, jer su navikli na određene povlastice koje su imali za vrijeme tog režima i koje još uvijek imaju, kao što su nasljedne NOB mirovine i pa i dosta dobivaju poticaj recimo od Hrvatske države, pa onda oni samo to nastoje očuvati, tako se meni čini. A s obzirom na to da se društvo i razvija i da se ljudi ograđuju od totalitarnih režima, od diktatora, od doživotnih predsjednika, od ljudi koji su odgovorni za smrti stotina tisuća ljudi, taj njihov način života polako im klizi iz ruku, pa onda ovoga na sve moguće načine nastoje to očuvati. Da, danas se govori kako, barem u ovom jednom formalno službenom dijelu hrvatskih povjesničara, nekak raznih analitičara pri filozofskom fakultetu, pri pravnim fakultetima, fakultetu političkih znanosti. Govori se o Titu da je on bio veliki državnik, da je, eto, da ima tu neke nedostatke, tu sitnicu što je pola milijuna ljudi likvidirao, 2-3 milijuna ljudi pozatvarao, raselio oko 1,5 milijuna ljudi. To se smatra, to se, dakle, ne ulazi su u detalji, ne, da se to raščlanio, zapravo taj veličina strave koju je on učinio, ne, nego se govori o tome kako je bio veliki državnik, kako je putovao po svijetu, kako je omogućio tih 70. godina nekakav razvoj tadašnje Jugoslavije, ali kao ključni argument je njegov sprovod, na kojem je bilo, čini mi se, ne znam, 180 državnika, među njima engleska kraljica i tako dalje, ne, i tu se zapravo nalaze neki argumenti kojima se pokušava ne samo relativizirati zločinačka narav Tita i Titovog tog režima, nego zapravo rehabilitirati. Da, pa mislim, prilično je nevjerojatno da mi danas moramo organizirati referendume da bismo utvrdili je li čovjek koji je odgovoran za smrt možda i više od 1,000,000 ljudi zaslužio imati ime na trgovima i ulicama ili ne. Znači, čovjek koji je uvršten u onaj Forbesovu listu od 10 najvećih zločinaca 20. stoljeća, mi moramo unutar naše države, gdje su najveće žrtve bile, određivati referendumom je li on zločinac ili ne. A i ovoga, to s tim sprovodom, često spominjem, to je sprovod kao da bi se dokazala njegova velika sposobnost. Pa gore, na tom sprovodu su bili diktatori iz Afrike, bio mu, ne znam, Saddam Hussein, bili su Gaddafi i slični ljudi koji su kasnije bili svrgnuti s vlasti silom. Znači, nije sada taj sprovod bio nešto ovoga jako pozitivno, mislim skup kojim bi se trebalo odličiti. Da, da. Dinko, kako tebi izgleda ono, kad promatraš, dakle, stvari ipak malo distancirano u odnosu na ovu našu stvarnost, kako tebi izgleda sad to, upravo ovo čemu pričamo, taj jedan trend rehabilitacije Tita i tog titoizma, dakle, ne samo od njega kao osobe, nego cijele te političke ideološke forme koju on na neki način simbolizira? Meni je neshvatljivo da netko uopće sanja da bi se nešto od toga moglo rehabilitirati. Dakle, više manje, to je jedna vrsta nostalgije, jedna, rekao bi, obiteljski nasljedno unešena uvjerenja o tome kako je to bilo nekako zlatno vrijeme, kako je Jugoslavija bila najbolja opcija za sve to, i ti se ljudi toga ne mogu riješiti i plaću zatim. Jugoslavija je mrtva, Tito je davno umro i sve to zajedno nema nikakve druge vrijednosti osim nekim ljudima da se mogu uživiti u jedan ambijent koji je njima izgledao lijep, nasuprot nas kojima izgleda užasan. Pa da, vidi jednu stvar, Dinko, vidi jednu stvar, samo da pazi. Zadnjih 20 godina u Hrvatskoj se, u hrvatskom političkom, ideološkom kontekstu, na silu se ugurava antifašizam kao temeljna vrijednost hrvatskog društva, hrvatske države i zapravo načina, recimo, ustavnih preambula, ne, dakle, načina kako je nastala ova država. Ne? A simbol tog antifašizma je upravo Josip Broz Tito, jel? Onda se rehabilitirajući Tita zapravo se nastoji rehabilitirati i taj antifašizam, govori se kako je zapravo Tito taj koji je zaslužan za stvaranje nezavisne države Hrvatske, to zato što je u Ustavu iz 1974. godine ugradio tamo mogućnost da svaka tadašnja Jugoslavenska republika ima pravo na samoopredjeljenje i odcjepljenje, ne?
Znaš, dakle, u tom kontekstu, jer ti kad pogledaš ne samo formalno ljude koji se nazivaju antifašistima, nego cijela ta lijeva falanga sklona je preuzeti upravo te ideje koje onda u svojoj suštini nose sliku i lik dijela druga Tita, jer ne može se antifašizam vrednovati i na njemu bilo šta graditi ako bi se Tita osudilo. Dakle, to je recimo pravac njihovog djelovanja. Dakle, prvenstveno ja mislim da je taj antifašizam kako se u Hrvatskoj predstavlja zapravo pokušaj negacije Hrvatske države. Mnogi od tih bivših komunista postali su, na primjer, svoja suprotnost u smislu zastupanja evropskog neoliberalizma. Dakle, radi je bilo kakav drugi konglomerat, bilo zapadno-balkanski, bilo cijeloevropski ili kakav, nego Hrvatska država. Hrvatska država kao najgora opcija za njih i radi toga oni taj antifašizam potenciraju. Međutim, sa zapadnog stanovišta, gledajući, antifašizam je čak i kao termin nepostojeći. Pojam fašizma i antifašizma potječe iz Španjolskog građanskog rata, prenešen je u Rusiju, korišten je u Rusiji i preko Rusije komunističku partiju Jugoslavije. I dakle, to je jedno rusko nasljeđe, čak se i Berlinski zid zvao antifašističkim zidom. A danas predstavljanje toga antifašizma kao nekakvog modernog svjetonazora apsolutno je izvan vremena, izvan prostora. Ali je, da, istina, ali je to naša politička stvarnost, jer predsjednik države, recimo Zoran Milanović, se deklarirao kao antifašist i onda on upravo u tim svojim nekakvim antifašističkim fatamorganama na kojima je zapravo dojahao na poziciju predsjednika države, ona tim, dakle, po ideološkim konceptima kreira neke svoje poteze. Evo, recimo, najnovije što je napravio u Okučanima kada je otišao sa proslave Bljeska, ili nekoliko dana prije toga kad je u Jasenovcu rekao da ploču sa popisom stradalih pripadnika HOS-a treba baciti u smeće. Dakle, to je taj antifašizam koji je u Hrvatskoj itekako živ i koji sve više i više poprima jedno opasno antihrvatsko lice. Radi se o tome da je u Hrvatskoj stanje neprirodno, dakle, ne provedbom lustracije nakon onakve revolucije kako je Hrvatska povela i oslobodila se toga, dogodio se jedan apsurd. Vlast su pohvatali ljudi koji praktično Hrvatsku ne vole, ljudi koji nisu, ja nisam siguran što je gospodin Milanović, što bi učinio da je ostao, možda nije znao koji bi se strani priključio. Dakle, to su ljudi kojima domovinski rat uopće nije bilo nešto što su oni priželjkivali i ja ne mogu zamisliti što bi on radio da je ostao u Hrvatskoj, da nije otišao on i mnogi drugi tamo u strane zemlje da izbjegnu taj sukob. I taj antifašizam, dakle, postoji zato što je ta hrvatska vlast u totalnom raskoraku s onim što bi Hrvatska uopće normalno mogla biti, da nakon što je jedna država koju smo mi prihvatili kao našeg opresora, kao našeg okupatora, nakon što ta država propadne i mi uspostavimo svoju vlastitu, praktično politika nakon 2000. godine vodi se nekako u smislu veličanja te države koju smo mi srušili i negiranja države ili fašizacija države koju smo stvorili. Da. Dakle, to je jedan apsurd koji postoji u Hrvatskoj. To je ta jedna jugonostalgija. Domagoj, ti si u nekim svojim onim dnevnim šovinistima se pozabavio malo tom jugonostalgijom, recimo bio poznat onaj jako, jako dobro prošao među gledateljima, onaj Deda Jovane, gdje si zapravo, o čemu se radi u tom videu, ne te što si tu složio? Pa ne, mislim, tamo smo se igrali s različitim stvarima, ono, ljudi su nostalgični za tim nekakvim vremenima i sjećam se, nedavno sam vidio jedan dobar crtež, kao pitaju starijeg čovjeka, kao, koje je najbolje društveno uređenje? I onda on, vidi se, on zamišlja situaciju kad je bio mlad na plaži, razgovara s nekakvom ženom, predlaže da idu kod njega u njegovu sobu i onda kaže, samoupravni socijalizam. Jer kao ovog, on se sjeća nekakvih svojih trenutaka iz mladosti i sad je to povezao sa državnim uređenjima. Što se Deda Jovana tiče, tih svih nekakvih koje smo radili videa o drugu Titu, radi se o tome da je kao
današnji neki purger, ono današnja netko ko zapravo najviše kajka po cesti, koja je najveća, takvih je pun moj kvart, ja sam ovoga malo širi centar, su uglavnom ljudi koji su potomci onih koji su možda 45. prvi put došli na asfalt i to u Zagreb, i koji su onako uzimali stanove koji su im se sviđali, pa su sad postali veliki purgeri, neka druga, treća generacija već imaju normalna imena i to. Ne, da, znači, ta jugonostalgija njih ne puca samo zato što su tada bili mladi, zdravi, sa neka, mogli uživati životu, nego ih puca zato jer su se nakrali u to vrijeme. Pa i to imaju komplekse. Svjesni su gdje žive, svjesni su da žive u stanovima. 40.000 stanova je u Zagrebu promijenilo vlasnika nakon 45. godine. Pa i to, i mislim, ima jako puno grobnica od vlasnika stanova koji su živjeli tamo prije što su oni došli. Sad, mislim, oni polako, vjerojatno, druga, treća generacija postaje svjesna toga da su im, da su na taj način došli do stanarskog prava. Ali kako razumije tu jugonostalgiju, žaliti za državom, jer da je valjala Jugoslavija, ne bi se raspala onako u krvi neko što se zapravo dogodilo. Kako razumijeti, dakle, tu, znači, žaliti za nečim što je propalo, ne, za nečim što je propalo i donijelo toliko puno štete, boli, stradanja, ne, pa, užasa. Pa ne samo to, nego nije mi jasno da se ti ljudi ne sjećaju kako je to stvarno izgledalo. Ja nisam ono, ja sam 79. godište, ali sjećam se ja da je u trgovinama bilo strašno malo proizvoda, da nije bilo 90% onoga što imamo sada. I oni su nostalgični za neimaštenom, nostalgični su za redovima, za kruh, za plus minus vožnjama, za švercanjem kave iz zapadnih zemalja. Pa ja se sjećam, mi smo bili mali, ja sam bio mali, ali mi smo morali kupovati igračke u Italiji, išli smo u Graz, u Trst, po traperice, po igračke, tako stari, jer je tu bilo takvo blagostanje da nismo imali traperice. Da. Mislim, oni su nostalgični za takvim vremenima. Ali vidiš, ta jedna jugonostalgija se manifestira u političkom životu upravo u ovakvim, recimo, situacijama kao što je sad predsjednik Milanović došao u Okučane. Dakle, on koji nije ratovao, on koji je zapravo pobjegao od rata, dolazi u Okučane i pokušava otjerati one koji su ratovali, ne, zato jer oni imaju nekakav natpis. Ne. E sad, tu postoji još jedna druga dimenzija cijelog tog problema, a to je neadekvatna reakcija onoga što se u hrvatskoj političkom miljeu zove ta jedna nacionalni dio hrvatskog političkih sudionika, ljudi, branitelja, jer recimo ratni ministar obrane i zdravstva Andrija Hebrang je zbog nereagiranja Hrvatskog generalskog zbora evo neki dan podnio ostavku. Ne? Znači, on je tražio da Hrvatski generalski zbor osudi takvo ponašanje Zorana Milanovića, predsjednika države, i da se na neki način zaštiti pripadnike HOS-a koji tada nisu kao HOS-ova, dakle nisu sudjelovali kao jedinica HOS-a, nego su bili već oni inkorporirani u dio Hrvatske vojske, ali su ipak to bili ljudi koji su ušli u HV kao HOS-ovci. Dinko, što je to sa Hrvatskim generalskim zborom? Kako to razumijeti? Koji su motivi njihove šutnje? Jer kad promotrim reakciju Pavla Miljavca, predsjednika Hrvatskog generalskog zbora, njegova reakcija, dakle, on je otprilike rekao da neki način kao da je stavio embargo. Znaš, meni podsjeća me to pomalo na način kako je Budimir Lončar 1991. godine stavio embargo na uvoz oružja za cijelu Jugoslaviju. Šta kažeš? Pa ja bih rekao da se to što se dogodilo u Hrvatskoj sa jednim slojem, recimo generala i tako dalje, zapravo uvijek događa. Vjerojatno i nakon uspostave Jugoslavije, tamo prije rata postala je ta nekakva idealistička ljevica Augusta Cesarca ili šta znam, te nekakve hrvatske lijeve inteligencije, i sve je to nakon drugog svjetskog rata pretvorilo se u uhljebe. Došli su po naplatu za svoje te zasluge. I kao što si sam rekao, po Zagrebu su pohvatali te stanove, pohvatali privilegije. Ja vjerujem da se isto slična stvar dogodila u Hrvatskoj, da je jedan sloj ljudi koji su eventualno bili zaslužni za vrijeme Domovinskog rata, jednostavno nakon toga išao naplatiti svoje zasluge. I sad imamo tu zbor tih generala, veterana, kako bi rekao,
koji se ponašaju uhljebnički, u svakom slučaju. Dakle, uvijek stoje uz vas, pobjeduju vlast i ne, kad im spomeneš hrvatsku politiku, onda se pozivaju na to da nije na vojsci, da se politikom bave, a istovremeno se bave s tim da svojim prisustvom ili svojim autoritetom podržavaju, podržavaju vlast koja istovremeno negira negira zasluge i ono što su oni ostvarili u tom ratu, a to je samostalnu hrvatsku državu. Je li Pavo Miljavac zapravo na taj način generalski zbor pretvorio u neki novi Subnor, na primjer? Što misliš? Ja mislim da je. Ja mislim da je pretvorio i čak Hrvatska je na neki način čak i danas imitira donekle ono što su radili tamo partizani kad su došli na vlast. Sjećam se tih pitanja gdje si bio 45. i tako dalje. Dakle, danas ima toga, tendencija toga u Hrvatskoj da se eliminiraju na neki način ljudi koji nisu imali specifično zasluga u tom ratu. Recimo, to se pojavljuje u slučaju Škore gdje pozivaju gdje je bio, kada su svi mogli i morali biti u ratu i niko nije imao puške, nije vrijedio ništa. Jel? To je jednostavno tako. Dobro, Domagoj, jel ti se čini da je predsjednik Milanović ovom izjavom odjedno postao najbolji prijatelj Milorada Dodika i Aleksandra Vučića? Ne? Pa očito se razvija nekakva nježna romansa između njega i Dodika, jer ga Dodik hvali za te poteze koje radi, pa očito mu to odgovara više nego da, recimo, da oda počast poginulim braniteljima za Hrvatsku. Očito mu više odgovaraju pohvale od nekakvog Dodika ili od Vučića, nego da se pokloni onima koji su radili ono za što on nije imao hrabrosti tada. Dakle, taj stav, recimo, prema nekim političkim opcijama iz Srbije iz Republike Srpske, uvijek na određeni način imaju utjecaj na nekakve izborne rezultate u Hrvatskoj, a po svemu sudeći izbori će biti kroz, vjerojatno u srpnju, znači za otprilike 3 mjeseca. E sad, kad gledamo poziciju Plenković-Milanović, na tom slučaju, recimo, Okučani, ne, meni je to strašno posjetilo na onu psihološku kombinaciju dobar i loš policajac. Ne? Dakle, tu dolazi Milanović koji tamo onako sa jednom političkom bezobraštinom izvrijeđa hrvatske branitelje, hrvatsku vojsku, pljune zapravo na Domovinski rat, a onda se tu pojavljuje Plenković koji tu sad nešto onako to nije kritizira, on se sad tu postavlja nekako zaštitnički u odnosu na hrvatski narod. Ne? I to onako, teško je to ne sagledati u kontekstu izborne kampanje koja bi po svemu sudeći trebala uskoro početi, jer ovakav Milanović sa ovakvim napadima na temeljne te neke državne vrijednosti zapravo kao da je počeo najviše davati zamaha upravo HDZ-u, a možda jednim dijelom i Miroslavu Škorine. I sad još kad to da što me Aleksandar Vučić i Milorad Dodik hvale Milanovića, Milanović napada ove, znači izgleda da su HDZ i Škoro možda na dobrom putu da dobe većinu. Ali evo, koju su oni mogućnost imali nakon takve reakcije Milanovića? Znači jednostavno nisu mogli ništa drugo napraviti nego tako reagirati i ga iću suditi Milanovićev potez. Ne bih rekao da je nekako dogovor, meni se čini da je dogovor, ali mislim, sama činjenica da Jandroković ispada kao netko ko brani Domovinski rat pred Milanovićem, bilo je vrlo neobično to za gledat, ali mogu sam reći jedan put, gledao sam Plenkovića u Europskom parlamentu kad je napao Šešeljevog sina, mislim, to je bilo prije godinu, dvije dana, dosta ga je dobro oprao, tako da ima on možda u sebi taj neki osjećaj, ne mora to biti nužno vezano za predizbornu kampanju, ima on nekad osjećaj nešto napravi ovoga, što dosta iznenadi u odnosu na politiku. Pa dobro, četnici, partizani nisu uvijek bili saveznici, ne možemo to i tako gledati. Što ti misliš, Dinko, koliko tu sada ima slučajnosti, a koliko se zaista tu događa možda o nekakvoj koordinaciji između predsjednika Milanovića, Plenkovića? Znam da je teško o tome tvrditi, ali kad se vidi rezultat, onda se može sumnjati da, pa nije Milanović baš tako glup da sad krene s takvim potezima, jer tu sad najviše šteti svoje stranci i Bernardiću i SDP-u, ne? Pa, meni je teško špekulirati o tome što bi moglo biti, puno toga bi moglo biti. Međutim, poznavajući Milanovića onako kako ga mogu prepoznati po onome što sam vidio, njemu i tako dalje,
ja predstavljam da on, da on jednostavno ne može sam sebi pomoći. On je jedan impulsivni tip za kojega se ono u početku kad se pojavio govorilo, on je sada iskusan, on je prošao jednu školu dok je bio predsjednik vlade, on je sada sazrio i ne veže ga puno sa SDP-om kojega je praktično izbacio van i ne duguje ništa. Ja mislim da se Milanović nije promijenio, niti da se može promijeniti. On je jednostavno tip tog karaktera koji će uskočiti kad se njemu ne sviđa, kad se njemu nešto ne sviđa i uprt prstom tamo gdje to može biti porazno i za njega i za njegovu političku liniju i tako dalje. Meni je teško vjerati da bi Milanović iz nekih svojih kalkulacija išao podupirati Miroslava Škoru ili Plenkovića, nego jednostavno on se postavlja onako kako mu je to kako je htio. Htio bi samo primijetiti da nema neke značajne promjene u Milanovićevom ponašanju. On je prije predsjedničkih izbora rekao da bi uveo ćirilične ploče opet u Vukovar. On se nije prije predizborne kampanje, tj. Tijekom predizborne kampanje prilagođavao tom nekakvom desnom tijelu koje ga na kraju bi postavilo križenjem Listića i protestnim biranjem protiv Kolinde Grabar-Kitarović. On je jednostavno isto pričao, rekao je da bi ponovno uveo ovo, nikad nije rekao je da smo slučajna država. Sve to on govorio i prije nego što je postao predsjednik. Nema nekakve značajne promjene. Bila je ona situacija kad su imali one parlamentarne izbore pa su mahali hrvatskim zastavama prvi put u životu. To je bilo jako neprirodno za vidjeti. To su imali vrlo kratak period. Ostalo je prilično postojano. Milanović u svoje vrijeme govori iste stvari. Ali dobro, gledaš, kad pogledaš slijed recimo od razdoblje prije predsjedničkih izbora, kada se događa onaj zaokret Kolinde Grabar-Kitarović u zadnjoj godini njenog mandata, gdje ona zapravo ulazi u izravni konflikt sa onim što je bila u prvoj polovini svog mandata, i ona je tu strašno, a to radi vrlo vjerojatno po naputku HDZ-a, koji je tu time očito njoj uvjetovao potporu. Ne? Znači, HDZ zapravo svjesno ili nesvjesno, ajmo reći opet slučajno, takvim odnosom i takvim nametanjem nekih novih standarda Kolinde Grabar-Kitarović minira njoj njene izglede da pobjedi u kampanji. Nakon toga se pojavljuje niotkuda Miroslav Škoro, tamo u Slavoniji, tu sad neke priče da je tu Šeks odigrao neke važne uloge u aktiviranju nekih financijaša tamo od PPD-a nadalje, koji su to potpomogli. Sad se tu pojavi jedan Škoro koji onda isto tako povuče jedan dio tog biračkog tijela Kolinde Grabar-Kitarović, a onda u trenutku kada se treba dogoditi njihov sraz, taj dio poziva ih da ne glasaju. Ne? Znači, baca u vodu i tu zapravo oni slučajno ili kako god da to gledali, ali oni zapravo u posljedici, kad promatraš to kao posljedicu, dovode Milanovića na vlast, upravo takvog Milanovića. Ne? A sada takav Milanović opet slučajno ili ne znam kako počinje povlačiti poteze koji će omogućiti HDZ-u ili Škori, dakle, da osvoje nekakvu parlamentarnu većinu. Dakle, puno je tu slučajnosti koje se na takav način, kaj sagledaš, događa. Pa evo, ako mogu reći, ne znam tko će na temelju ovakvog Milanovićevog ponašanja glasovati za Škoru nakon što zna da su zbog Škorinog ponašanja ljudi izabrali Milanovića. Znači, prvu stvar koju bi napravio bi kasnije Škoru zbog takvog ponašanja, jer sad imamo predsjednika kojeg nismo trebali imati. Da, ali neće za Škoru, ali će za HDZ, znaš. Pa, mislim, isto, da. Znaš, tu je dakle... Mislim, i Kolinda se sama, mislim, pokopala, nije njoj HDZ morao pomagati u tome. Pristala je na određenu, na promjenu retorike, ne, da. Koštala je glasova. Nisam siguran da ovo ide na ruku baš Škori, zato što... Ne možemo mi sad znati, naš, ili tu Škoro, ili HDZ, ili ko naš, ali dakle tu sad možemo stvari prepoznavati. Ali oni koji najviše kritiziraju trenutno ponašanje, Milanovićevo ponašanje, su u principu Škorini birači. Pa onda bi morali spojiti dva i dva i reći, aha, ali mi sad trenutno imamo predsjednika kojeg nam je ovaj doveo, pa onda ne vidim nekakav slijed da... Mislim, makar znamo kakav nam je narod, znamo da to nema puno logike. Čuj, vidjet ćemo po rezultatima, ali znaš, kad negdje ima puno slučajnosti, kad ima tih iznenadnih obrata koji se dogodi na štetu onih koji ih vuku, ne, znaš, dakle, ako Kolinda sama sebi napravi štetu da promijeni retoriku, onda u jednom trenutku Škoro pozove birači da ne izađu, pa ovaj dođe, pa sad odjedno Milanović vuče poteze na štetu svoje neke ideološke
opcije, daš, onda tu već stvari počinju biti onako prepoznatljive. Ali evo, ne znam, ja sam išao sam na stranicu predsjednik Zoran Milanović, još sam gledat reakcije. Ima dosta kritika, ali ima jako puno pohvala. Mi govorimo drugo, ne govorimo dakle o biračkom tijelu, ne pusti sad to, ti koji dolaze na njegovu stranicu, to je taj jedan njegov manji krug njegovih podupiratelja koji će onako ostati, ali koji sasvim sigurno nisu relevantni za finalni rezultat kada budu parlamentarni izbori, znaš, jer ipak će većina morati dati glas ovoj ili onoj opciji kada dođe vrijeme izbora. Međutim, mogu li ja upasti u ovu konverzaciju? Dakle, ja sam čak napisao da ovo nije, što se dogodilo sa izborom Milanovića, nije tako loše. Radi se o tome da je Milanović mogao prešutiti i položiti vijenac tamo, i da je Milanović mogao Jasenovcu prešutiti spomen ploču, i što bi bilo drugačije? Baš ništa. Nego sve mi se nekako čini da Hrvati zapravo se ponašaju slično onoj djevojci koja svom mladiću kaže reci mi da me voliš, laži me, ali reci mi da me voliš. Dakle, Milanović govori ono što misli. Ja mislim da je to dobro. To daleko bolje nego da on ili neko drugi ko bio na njegovom mjestu nama priča jednu priču, taktički nam ne kaže što misli, ali provodi svoju politiku. Dakle, po mome, Plenković nije mnogo različit od Milanovića. Čekaj, ali ti zapravo kažeš da je za tu djevojku koju ne voliš, koju taj momak ne voli, dobro što je on njoj iskreno rekao da je ne voli. Pa zar ne bi bilo bolje da ta djevojka ima momka koji nju voli? Ne? Dakle, zar ne bi bilo bolje za Hrvatsku da imamo predsjednika koji voli hrvatski narod i hrvatsku državu, a ne koji ih mrzi pa sad to iskreno pokazuje? Ne? Dakle, to je istina. Međutim, mi imamo predsjednika koji nas ne voli. I sada mi smo ljuti kad je on otišao iz Okučana, i da nije otišao, mi ne bi bili ljuti. A znademo unaprijed kako nam on misli. Dakle, pitanje slučajne države koje je on spominjao, ta država nije niti malo slučajna. Međutim, oni su se u njoj zatekli. I sad jedino što im preostaje je nekako pokušati formirati da bude što sličnije onoj socijalističkoj Republici Hrvatskoj kako je on eventualno volio ili mnogi od njih, i odatle dolazi antifašizam i vrednovanje i odlazak na Sutjesku i Neretvu i gajenje tih njihovih tekovina koje su oni u to vrijeme volili. Dakle, ja ne vidim to nikako drugačije. A ja mogu ti reći, dakle, da se vratimo na temu 80. godine i Titove smrti. Država ne može biti slučajna. U Hrvatskoj se već dosta dugo raspravlja na temu ko je kada zaključio da će Jugoslavija propast. Dakle, očito ta jedna generacija u Hrvatskoj tih bivših Jugoslavena ili njihovih sinova odgojenih u tom duhu nisu to tako gledali, nego ih je ta država zatekla i našli su se u neobranom grožđu. Međutim, govori se o tome često kako je UDBA tamo odmah poslije Titove smrti, dakle u to vrijeme već naslutila da će Jugoslavija propast, pa su počeli grniti i tako dalje. Evo, ja ću tu sad spomenuti na taj dan Titove smrti. Ja sam napisao na naslovnu stranicu Hrvatskog tjednika, što možda ti možeš i prikazati tu, da diktator je mrtav. Sad malo, ajde molim te pusti naslovnu Hrvatskog tjednika. Nastavi, Dinko. Dakle, diktator je mrtav, diktatura neće preživjeti diktatora. To nije bila neosnovana tvrdnja ili samo pitanje neke želje. Uzmimo za usporedbu primjer Sovjetskog saveza, koji je na neki način bio uzor Jugoslavije, makar onim prvim godinama, koja je imala svoju sukcesiju. Dakle, umro je Lenin, došao je Stalin, umro je Stalin, došao je Hruščov i tako dalje.
Titova Jugoslavije imala strukturirana oko mega ličnosti Josipa Broza Tita kojega niko živ nije mogao zamijeniti. Uzmimo na primjer Sjevernu Koreju koja ima nekakvu obiteljsko nasljeđe, ili uzmimo Kraljevinu Velike Britanije u kojoj kad jedan kralj umre dolazi upotrebljavaju termin King is dead, long live the king, ili kralj je mrtav, živio kralj. Dakle, sukcesija se našla. Jugoslavija to izgubila i ja sam 1980. jasno znao da Jugoslavija mora propast, pitanje je bilo kada i na koji način. Prema tome, ako je netko znao da će propast Jugoslavija, znali su oni koji su joj željeli propast. Mi, dakle, i hrvatska politička migracija koja je bila bazirana na rušenju Jugoslavije i uspostavi Hrvatske države na njeznom zgarištu. Volio bih da se vratimo na tu temu te Titove smrti, jel? Evo, samo nešto reći, htio sam ništa reći. Ma ne, htio sam reći da je potez da Milanović postao predsjednik katastrofa. Ja ne gledam to s pozicije ljudi koji promišljaju, ljudi koji prate vijesti, ljudi koji prate podcast ili ljudi koji su aktivni u ovim nekakvim organizacijama. Gledam to iz perspektive 5 novih generacija koje će odrastati tijekom njegovog mandata, koje će pratiti to da s najviših pozicija u državi, znači od predsjednika države dolaze signali da je HOS bila nekakva zločinačka organizacija, da je Domovinski rat upitan, da su tu nekakvi zločini upitan. 5 generacija novih će odrastati. Ja sam suočen s tim ljudima svaki dan, ja živim velim širim centru, toga ima jako puno tamo i ti ljudi nasjedaju na to. I meni je u startu, tijekom predsjedničke kampanje, bilo jasno da ako pobjedi Milanović, kakva god Kolinda bila, barem neće pljuvati na spomenike hrvatskim poginulim braniteljima. A bilo mi je jasno da će ovaj to raditi i bilo mi je jasno da će 5 generacija i svi ljudi koji žive u Hrvatskoj 5 godina slušati o tome da to ne valja. I bilo mi je jasno da ti ljudi nemaju puno vremena dnevno baviti se takvim temama, da ti ljudi ne istražuju, da ti ljudi ne čitaju, da ti ljudi nisu uključeni u sve naše stvari koje mi radimo i da će to na njih utjecati. I to se događa. Dinko, vidi jednu stvar. Kada bi HDZ pomoću svoje medijske mašinerije htio odgovoriti Zoranu Milanoviću, ne, evo sada čujem da je predsjednik Sabora Jandroković odlučio podignuti tužbu protiv Milanovića, odnosno protiv Bernardića, jer su ga nazvali rektalnim alpinistom i tako, citirali su dakle Glasnovića, ne? Ali dakle, kad bi HDZ htio odgovoriti na ovo učinkovito, onda bi on mogao postaviti medijski, dakle, da krene jedna ono, šira medijska inicijativa, odnosno razni oblici komentiranja, analize, intervjue i tako dalje, postaviti pitanje, dobro, dakle, to, taj za dom spremni i tako dalje, to možemo dakle, prihvatiti da iz nekog razloga nije prihvatio, ali HDZ bi mogao postaviti pitanje zašto na proslavi Bljeska među braniteljima nema nikoga sa zvijezdom petokrakom. Dakle, zašto nije među braniteljima bilo antifašista, ne? I onda nastaviti kako to da su zvijezde petokrake bile na suprotnoj strani. Ne? Dakle, to je ključno pitanje. Ako se želi na to odgovoriti, vrlo lako se može. Dakle, jedna kampanja medijska koja bi krenula u tom pravcu bi vrlo lako i jednostavno mogla izbiti argumente toj lijevoj falangi koja sada napada te neke državne vrijednosti. Ne? Pa tu se nalaze, u tom se nalaze i svi argumenti zbog kojega se nama govori da se okrenem budućnosti. Dakle, u toj prošlosti i onoj nedavnoj i onoj daljoj tamo se nalaze odgovori na sva pitanja koji će pobit sve što oni zastupaju. Zbog toga nam i govore da se okrenemo prošlosti. Ja ne volim te podjele u Hrvatskoj na SDP kao centar, kao HDZ kao centar, SDP kao ljevicu ili općenito kao ljevicu i desnicu. To su sve neke nestvarne, iluzorne podjele. Podjela je zapravo između suverenista i globalista, bilo da se radi o balkanskim ili evropskim globalistima itd. I ta podjela je i tu je ta osnovna podjela. I svejedno je, dakle, praktično je svejedno i jednima i drugima, je li na vlasti Milanović ili Kolinda Grabar-Kitarović, dogod su ti nositelji vlasti iz dvije vladajuće stranke. Ono što je opasno za Hrvatsku je neko preći ko bi se ubacio kao klin u to
taj monopol koji su oni zauzeli država već od 30 godina. Dakle, meni su neki zamjerali zašto ti podržavaš Škoru i šta ja znam. Ja ne znam kakav će Škoro biti, ja znam nešto drugo. Kakav god bio Škoro, Škoro je čovjek koji ima neke mogućnosti predstavljati alternativu sa šansom da dobije dovoljan broj glasa i dovoljno mjesta da se zabije u taj sabor kao klin koji će razbiti taj monopol. I u tome je važno. To nisu načelna pitanja. To su pitanja praktične politike na način na koji se može ostvarivati. Dakle, ako idemo parlamentarnim putem, izbornim putem, mijenjati Hrvatsku, onda to može učiniti neko ko dolazi sa strane. Dobro. A sa strane jedini čovjek koji ovog časa može nešto ostvariti značajno, ne onih 2% ili šta ja znam, nego ostvariti značajan broj zastupnika, to je Škorosa. Ja sam očekivao da će doći do jedne vrste ujedinjenja na toj hrvatskoj suverenističkoj liniji da bi dobili što više glasova, ostvarili što više Ajmo se vratiti tom titoizmu s kojim smo zapravo počeli ovaj naš razgovor. Ne? Dakle, već evo, zadnjih 15 godina često možemo čuti neke, onako, mogli bi reći priglupe teze, ali zapravo politički vrlo bezobrazne. Kada se govori recimo o partizanskim zločinima, onda se govori da je to bila nekakva odmazda, zapravo na taj način se opravdava, jel? Odmazda za nekakve ustaške zločine. Ne, čak se i genocid u Srbu, znači početak tog drugog svjetskog rata na prostoru Hrvatske 27. srpnja, dakle, jedan veliki zločin koji se dogodio možda 2-3 mjeseca nakon uspostave nezavisne države Hrvatske po raznim Klasićima, Jakovinama i tako dalje, Mesićima recimo, Stipe Mesić isto tako time opravdavao, ne? To se promatra kao nekakav odgovor komunista na te ustaške zločine, ne? Kojih tada još nije moglo biti jer je država postala tek 3 mjeseca. Ne? Onda kada se govori o toj odmazdi nakon 45. onda ispada da ubojstvo za 3000 ljudi, recimo u Hudoj Jami, kada su ih žive zazidali, onda ispada da to nije zločin, nego da je to odmazda. Ne? Dakle, oni nisu bili likvidirani evo, govori se dakle da nakon 8. svibnja se ništa više ne može promatrati kao zločin. Dakle, nakon 8. svibnja nema zločina na prostoru, ne znam, Hrvatske, Slovenije, Bosne, Hercegovine, Srbije, nego imamo punjenje jama u kontekstu nekakve odmazde. Ne, to su te političke bezobraštine tim nekakvim novim frazetinama kojima se zapravo želi prikriti stvarna prljaština svega toga što se dogodilo. Ne, evo, neki dan gledam na televiziji, mislim da je to Jakovina bio, kaže da su te partizanske poratne stvari koje su se dogodile nakon tog 8. svibnja, da ih se više uopće ne može promatrati kao ratni zločin, nego si ih se svrstavao nekakvu blažu kategoriju. Dobro da to još nije svrstao na razinu nekakvog prekršajnog dijela, pa da onda eto, možda bi trebali platiti samo kaznu 500 kuna. Ne, je problem u tome što se nikada ta komunistička partija, kasnije Savez komunista Hrvatske, nakon toga Savez komunista Hrvatske, Stranka demokratskih promjena i nakon toga SDP, dakle to je u kontinuitetu bez prestanka jedna te ista skupina ljudi koja se mijenja jedino temeljem nekih bioloških zakonitosti, ali to je potpuno ista ideološka forma i nikada ta stranka nije jasno osudila zločine i preuzela odgovornost za te zločine, jer oni su bili obnašatelji vlasti. Ne? Dakle, oni su bili ti koji su generirali te zločine, zapovjedili i operativno i omogućili da se izvrše. Ne? Evo, to je taj problem tog titoizma o čemu smo zapravo počeli ovaj razgovor danas. Ne? Taj njihov današnji apologetski humanizam zapravo je vrlo proziran. Dakle, ja sam uvijek stajao i sa svim svojim suborcima, kasnije suradnicima i tako isto mišljenicima, mi smo uvijek stajali na stanovištu da Jasenovac je bio logor i u tom logoru su neki nastradali. I nama je iskreno žao za svaku osobu koja je nevina nastradala u tom logoru ili bilo kad drugi. Jedino mi želimo znati, mi ne želimo žaliti za nekim ko nije nastradao. Dakle, htjeli bi povijesnu istinu.
i to je jedino što je značajno za taj Jasenovac i za NDH općenito, je povijesna istina. Koliko je tamo ljudi nastradalo i ja sam spreman kleknut i izvinut se, tražit oprost svih kojima je nekakva nepravda napravljena. Međutim, njihov taj humanizam u kojemu se oni apologetski ponašaju prema, oni bi jednako tako trebali želiti i žrtve Hrvata. Međutim, preko toga se prelazi. Tu se govori o tako osveti koja je opravdana i šta ja znam, a tu se govori o strašnim zločinima, tu se govori o stotinama tisuća ljudi. Iako mi nemamo jasne podatke o tome koliko je ljudi, znademo iz britanskih izvora, iz američkih izvora, iz nezavisnih izvora da se tu radi o stotinama tisuća ljudi. Dakle, nemoguće je nama spočitavati nekakve zločine, a istovremeno prešućivati takve zločine sa te strane. Dakle, zločin je zločin i jednostavno gdje god, samo je pitanje koji je opseg tog zločina i koliki je, jer meni je nepojmljivo da nakon toliko tih podataka, to jednostavno nije moguće sakriti. Knjiga napisana o tome što se događalo u Jasenovcu, koliko i kako, da nakon toga još uvijek nama pumpaju cifre od 1.200.000, 700.000, 500.000, 70.000. Vidiš jedan paradoks, znači bivši predsjednik države Ivo Josipović, poznat kao lovac na ustaške zmije, danas podupire ovaj Milanovićev napad na HOS, a Ivo Josipović je isto tako bio vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske. Znači, isto tako on je bio zapovjednik i recimo nečega što bi se smatralo nastavak onoga što su upravo ti HOS-ovci stvorili u vrijeme Domovinskog rata. Ne, sad zamisli ko je to ono apsurd, koliko je to snažno, to proturječje, a koje se zapravo u svojoj suštini temelji i generirano je upravo toj jednoj patološkoj mržnji koje titoisti, komunisti, antifašisti ili kako uopće nazvati cijelu tu lijevu falangu osjećaju prema hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Ne? Evo, jedan pojam ustašizacije čitavih generacija Hrvata koji je prisutan od početka. Nisam to ozbiljno shvaćao. I kad je moja generacija stigla u emigraciju tamo nakon Hrvatske početka 72. To je bila ustaška generacija prije toga. Dakle, najveći dio tih Hrvata koji su pobjegli van bili su nakon Drugog svjetskog rata. Međutim, mi smo odgojeni, odrasli, školovani, ja sam s fakulteta došao iz Zagreba, mi veze sa Drugim svjetskim ratom nismo imali, mi smo odgojeni čak u Jugoslaviji itd. I onda sam primijetio u tom jugoslavenskom tisku tada, zagrebačkom, beogradskom, za koji nas su zvali ustašama. Ja sam mislio, kakav je to apsurd, otkud ja mogu biti ustaša, ne mogu biti ustaša nikako. Međutim, kad je došao Domovinski rat, pa su i Tuđmana prozvali ustaša, onda sam vidio da je to jedna floskula kojom se nas jednostavno, s obzirom da je to ustaško ime ocrnjeno rezultatom ratnih pobjednika, dakle, ustaško ime ocrnjeno i na zapadu i svugdje drugdje, to je jednostavno bio taj raspored i neke stvari tu mi ne možemo mijenjati. Oni su to jednostavno iskoristili i svaki pojam Hrvatske države je za njih neprihvatljiv. I kad uzmemo u obzir i kad uzmemo njihovo osuđivanje te nezavisne države Hrvatske, ratne države Hrvatske, koja je neprihvatljiva radi ustaškog poglavnika Pavelića i tako dalje, kako to da ti ljudi nisu mogli prihvatiti drugu hrvatsku državu koju je vodio partizanski general Tuđman. Dakle, njima i jedna i druga jednaka. Nema za njih razlike. Dobro, Dinko, ajmo još malo se vratiti dakle, na 40 godina unatrag kada se među Hrvatima u Australiji saznalo da je Tito umro. Ne? Nastalo je veliko slavlje u Melbourneu, Sidneyu, Canberri, ili tako? Ne? Dakle, ja mogu ispričati o događaju u Melbourneu gdje sam bio suorganizator. Mi smo u centralnom
na centralnom mjestu u Melbourneu. Dakle, evo, zove se Belch. Fotografiju Slavlja, evo, da, Beri, daj pusti malo fotografiju Slavlja da vidimo. Ajde, pričaj, Vinko. To su nekvalitetne fotografije iz hrvatskog tjednika iz tog vremena. Mi smo u centru Melbournea, dakle u jednoj vrlo širokoj ulici koja se zove Bourke Street, koja je inače u to vrijeme kad smo mi to organizirali, puna prometa, tu prolaze tramvaj, tu prolaze taksi, tu prolaze tisuće auta i tisuće ljudi. U to vrijeme došlo je nas tisuće, ja ne mogu reći koliko tisuća, možda 10 tisuća. Stigli su Hrvati s raznih dijelova Viktorije. A Viktorija je po svojoj površini nešto veća u Jugoslaviji. Dakle, koncentracija Hrvata u Melbourneu je značajna. I došli su iz Geelonga, iz Ballarata, iz okolnih gradova i mi smo se okupili u sred grada i zaustavili kompletan promet. Dakle, stotine hrvatskih zastava. Došli su folklorne skupine iz Geelonga, tu su bile hrvatska folklorna skupina Lado i šta znam, bile nekoliko tamburaši. I napravljeno jedno veliko slavlje u sred grada. Tramvaji koji su prolazili nisu mogli prolaziti. Sa tramvaji su se zaustavili, ljudi koji čiste veze nemaju, od kome mnogi nemaju, nikad nisu ni čuli za Tita, izlazili su u čudu, gledali tu jednu ogromnu skupinu ljudi koji je zaustavila sad promet. Te hrvatske djevojke su otišle i zakitila te tramvaje cvijeće. U tom slavu to je bilo nekoliko prigodnih govora i tako, bilo i transparenata i šta ja znam, ali uglavnom to je bilo jedno veliko veselje, glazba i tako dalje. I jednostavno jedna atmosfera koja je, kad se usporedi što se u Hrvatskoj događalo u to vrijeme, kad je to bila velika žalost, jedan dana žalosti, koliko ja znam za Tita, i kad se plakalo za njim i tako dalje, ovdje je jedna potpuno drugačija atmosfera suverenističkih Hrvata. Hrvata koji su vjerovali, koji su uvjereni bili u to vrijeme da smrt Tita značava i smrt Jugoslavije, prije ili kasnije. Čekaj, tu jedna fotografija gdje se vidi na jednom autu, vide se dva zvučnika velika. Beri, molim te, pusti tu fotografiju Slavlje sa šampanjcem i jedan čovjek je na autu, toči šampanjac. Tko je to? Objasni tu fotografiju. Dakle, to je Drago Jurić, koji u to vrijeme bio glavni zastupnik Hrvatskog narodnog vijeća u Australiji. On stoji na tom kamionu. Moram reći, mi smo bili daleko bolje organizirani za pripremanje prosvjeda i demonstracija nego u Hrvatskoj. Ja se sjećam onog prosvjeda koji je bio organiziran kad je radi TV bila stavljena zabrana emitiranja na Z1 televiziju, pa tamo bilo 10 tisuća ljudi i sad netko je u ruci držao zvučnik. Mi smo imali za te demonstracije na kojima je znalo biti po 5 tisuća ljudi, imali smo veliki kamion, često na njemu su bili veliki zvučnici i to bi se čulo na kilometar daleko i tako je bilo i organizirano i ovo. Dakle, kad je neko držao govor, čulo ga se na 500 metara. I na toj slici Drago Jurić drži bocu šampanjca, i mnogi drugi su. U nekim kafićima se besplatno piće točilo, jel? Sad to je priča za sebe. Dakle, ne znam, neko će misliti da fantazira. U to vrijeme u Melbourneu je bio hrvatski dom, ali u mjestima, u dijelovima grada gdje su velike koncentracije Hrvata, Hrvati su obično odlazili u jedan pub, u jednu gostionicu. I tako su bile u to vrijeme, recimo u mjestu gdje ima najviše Hrvata, u Melbourneu, zove se St. Albans, tamo ima jedan pub koji uopće nije u vlasništvu Hrvata. Međutim, Hrvati su im glavni gosti. U jednom drugom dijelu grada, Footscray se zove, i bio je drugi hotel koji se zove Royal, koji je bio u australskom vlasništvu, i glavni gosti su bili Hrvati. I na dan kad je Tito umro, 3 australska puba su servirali pivu besplatno. To se nikad nije dogodilo. Dakle, ko je god došao za bar, dobio je piće, nije trebao platiti za njega. To su Hrvati onda financijski pokrili, jel? Niko to nije, to su vlasnici pokrili. Vlasnici koji nisu bili Hrvati su se pridružili Slavlju, jel? Dakle, Hrvati su njihovi glavni gosti, oni su vidjeli da Hrvati slave i kaže, idemo mi svojim gostima napraviti jednu fantastičnu gestu, to se njima isplatilo, jer Hrvati
svaki dan ide u te gostionice, oni će to pokriti bez problema. I sad što se dogodilo? Dogodilo se to da tu ima i drugih, nisu samo Hrvati, ne dolaze samo Hrvati unutra, koji nemaju pojma što se dogodilo, koji ne znaju ko je umro, ni što je umro, ni što, ni tko je Tito, ni su ikad čuli za njega. I ja sam slučajno bio ispred tog jednog pada u St. Albansu i vidim dva Australca razgovaraju. I jedan drugoga zove da ide unutra. I kaže, pošto, što će da unutra? Kaže, to će se piće besplatno. Kaže, ja to ne mogu vjerovati, kako besplatno, što je to? Kaže, iz kojeg razloga? Kaže, umre, kaže, sam bastard ove sins died. Ne, oni koriste tu riječ kopile, olako bastard. Neko kopila je umrlo tamo preko mora u nekoj drugoj zemlji i to će se piće. I sada to je njima bilo nepojmljivo. Znači, Melbourne je 4. svibnja 1980. godine izgledao kao Zagreb kad su se vratili ovi naši nogometaši iz Rusije, jel? Tako je. Ja ne mogu, to naše slavlje, ja ne mogu usporediti s tim, zato što je tamo bilo, šta ja znam, pola miliona Hrvata i tako dalje, ali to je sakupit 5 ili 10 tisuća Hrvata na jednom mjestu ovdje je zapravo vrlo teško. Ti neki, onda neki ljudi moraju putovati stotine kilometara da bi se okupili, a mi smo u vrijeme Jugoslavije, dakle, bili relativno dobro organizirani sa međudruštvenim koordinacionim odborima i organizacijama koje inače nisu se slagale, kao slično kao stranke u Hrvatskoj, pravaške stranke, ono, bilo je tu razmirica, međutim, jedna zajednička crta je bila svima, mi smo svi protiv Jugoslavije. I to je funkcioniralo. Čekaj, Beri, daj pusti onu fotografiju DD gdje se vidi Dinko Dedić u Hrvatskom tjedniku. Ajde da vide ljudi kako si ti izgledao u to vrijeme, znaš. Dakle, u to vrijeme kompjutera nije bilo. Ja sam tjednik radio na jednom stroju koji se zvao IBM Electronic Composer, koji je mogao pisati stupce, imao jednu ograničenu memoriju, pa se mogli napraviti ispravke, pa smo te stupce lijepili na stranice, imali smo dark room, kako se zove dark room, gdje se razvijaju fotografije. Da. Dakle, razvijali smo svoje fotografije, pravili naslove i radili novine onak kako se prije radile novine jednom tjedno. I sad to je u tom uredu, ja mislim da sa diktafona skidam nečiji govor sa slušalicama na ušima i tipkam ga na strogu. Dobro, ajmo još kratko da se... Sam mi palo na pamet, recimo, sad taj napad na Za dom spremni, ne, kao pozdrav, ne? Da. Koji, evo, sad je eskalirao je tu na ovoj situaciji oko proslave početka akcije Bljesak, ne? Mislim, Za dom spremni je zapravo bio pozdrav koji nije bio samo dio HOS-a, ne? Ja sam prošao, dakle, Domovinski rat, njega je bilo posvuda, njega je bilo u hrvatskim gardijskim brigadama, ne? Neke su čak, sad sam ovih dana vidio te... Gromovi i Tigrovi su imali tu pjesmu u svojim nekakvim javnim nastupima, vježbama i tako dalje. To je bio dio nekakve njihove obuke Za dom spremni, ne? Sjećam se po Ministarstvu obrane kad bi prošetao, toliko je bilo tih nekih simbolike vezano i uz taj pozdrav da nemoguće promatrati Za dom spremni odvojeno, odnosno Domovinski rat odvojeno od pozdrava Za dom spremni naš. Tako da, mislim, zapravo Domovinski rat je dobiven na tom pozdravu Za dom spremni, jer je to bila ono jedna od ključnih motivacijskih, recimo, mehanizama za ulazak u taj rat. Ali ne bez jednog trenutka da se tu sada vodila nekakva neka nostalgija prema NDH i tako dalje, nego to je bio više onako simbol tog jednog prkosa i tog jednog inata da se konačno i hrvatski narod suprotstavi toj jugoslavenskoj armiji naš. Ali mislim, kad recimo promotriš Za dom spremni analitički, ne, kad bi ga više analizirati, ne, on je zapravo sadržajno i akcentualno jedan odličan vojnički pozdrav, ne, sad ti kad pogledaš, dakle, on ima baš onako mogućnost tog naglaska Za dom, dakle, sa onim snažnim izvukom i gdje ono kratko se odgovara sa spremni, ne, dakle, kad bi gledali
čisto njegovu praktičnu upotrebu, ne? A naravno, on i sadržajno, dakle, što ima ljepše nego reći za dom, ne, i biti spreman za dom. Dakle, on ima taj jedan obrambeni karakter u sebi. Dakle, on nijednog trenutka nikoga ne ugrožava, ne. Recimo, taj komunistički pozdrav, smrt fašizmu, sloboda naroda. Dakle, smrt fašizmu, ne, dakle, on je vrlo agresivan, ne, jer tu odmah se postavlja pitanje, a tko su fašisti? Dakle, dovoljno je nekoga etiketirati, kvalificirati kao fašistom i njega se odmah smatra da je zaslužio da ga se likvidira. Ne? I sad kad pogledaš na stranu još stav Hrvatske, odnosno zakonski okvir Hrvatske države, ne tolerira ni jedan ni drugi kao veličanje totalitarizama u tom smislu. Međutim, mi smo imali slučaj da, evo, Ingrid Antičević je usred sabora pozdravljala sa pozdravom smrt fašizmu. Ne? I sad kada bi netko doslovno prihvatio taj njen pozdrav kao nekakvu uputu, a onda recimo njene kolege iz te lijeve falange koji cijelo ništa drugo ne rade nego se isključivo bave detektiranjem fašista, to je zapravo poziv na nasilje, ako to tako pogledam. Šta misliš o tome? Pa definitivno. Što sam ti reći? Dakle, ti jugoslavenski pozdravi, smrt fašizmu, dakle, jedan centralni pozdrav koji u sebi sadrži riječ smrt. Dakle, imamo sad, usporedimo hrvatsku himnu Lijepa naša domovina, koja nema u sebi agresije. I sad usporedimo jugoslavensku himnu u kojoj je proklet bio izdajica svoje domovine i šta sam, gdje se prokletstvo baca na ljude. Pitanje pozdrava za dom spremni vrlo, vrlo zanimljivo. Dakle, neki ljudi se nastoje izvlačiti na to da praktično govore za dom spremni je bio stari hrvatski pozdrav koji se koristio čitavu povijest, jedino se nije koristio za NDH. Zapravo, koristio se za NDH. I što se dogodilo? Hrvatski domovinski rat, u onom dijelu kojeg je vodila politika, jer u politici je bilo i UDBA i desnice i jugoslavenske ljevica i svega živoga, nego na frontu, tamo gdje se vodila hrvatska borba, vodila se u duhu obnove Hrvatske države. Mi nemamo 10 država na koje bi se mogli pozvati da je postojala. I uzimamo osnutak nezavisne države Hrvatske kao jedan primjer. U tom duhu, dakle, se stvarala Hrvatska država i to bi oni htjeli zanijekati. Stvarala se u duhu bolje hrvatskog naroda ima Hrvatsku državu. Jedini primjer osim ove Hrvatske države nastale u Domovinskom ratu je ta nastala 1941. godine, nastala u ratu, tragično postajala i tragično završila, međutim, to je jedina koju mi imamo. Ja sam uvjeren da oni koji su se borili na frontu za Hrvatsku, ginuli i tako dalje, zapravo borili se protiv istih onih snaga koji se borili na Hrvatska vojska, domobrani, što ja znam, za vrijeme te nezavisne države i tu su paralele strahovite. Klanja koja su nastala u Srbu, koji se danas slavi, i po Hercegovini, po Kordunu, po Banovini, po Dalmatinskoj Zagori i tako dalje. Ista stvar se događala 1991. godine nakon Balina revolucije. Prema tome, nemoguće je odvojiti taj pozdrav za dom spremni od stvaranja Hrvatske države onim putem kojim je stvarana. Zato je to jednostavno paralela koju je nemoguće rastaviti. A njihov je problem taj što bi oni da ta Hrvatska bude, država bude na principu na smrt fašizmu. A Hrvatska država s tim nema ništa. To je negacija te Hrvatske države. Dobro, tu ćemo onda i završiti. Htio ti još nešto? Ne, pa htio sam samo reći bez tih pozdrava i tih simbola obilježja koji su se koristili u Domovinskom ratu. Mislim da su dva razloga za to. Jedan je bio taj što su se oni bojali tih simbola i obilježja, jer nije im bilo ugodno ovoga suočiti se sa postrojbama koji imaju ta obilježja. Mišliš ovima, JNA, pobunjenim četnicima. Pa agresorima nije bilo sigurno drago da se suoče sa onim od čega su strahovali, jer je to kod njih izazivalo strah. A druga stvar je bila prkos, kao što si rekao. I danas se događa recimo to da oni koji se vode ovim krilaticama, ne znam, HDZ krade i takve stvari, koriste smrt fašizmu iz prkosa. Znači, to je zato, odabrali su nešto što je potpuno suprotno onome što misle da se tu događa i koriste to iz prkosa. Sve se takva stvar događala za vrijeme Domovinskog rata, kad su ljudi iz prkosa koristili za dom spremni ili nosili nekakva obilježja. Da, vidiš, ta tituistička politička korektnost koja je na snazi u Hrvatskoj državi zapravo to ne vidi na takav način, nego ona je onako, ima jednu dioptriju kojom potpunosti isključuje taj
pozdrav za dom spremni, a sada više nimalo ne skriva veličanje i štovanje tog kulta titoizma i ti pozdrav smrt fašizmu i tako dalje, ne? To je ta jedna nova, kako bih rekao, politička moralnost, evo, Oskar Wilde je jednu zanimljivu misao rekao, kaže, moralnost je jednostavno stav koji zauzimamo prema ljudima koje mrzimo, ne? Dakle, ta lijeva falanga je zapravo svoju mržnju pretvorila u novu moralnost, ne? Dakle, moralno je ono što oni mrze, ne? Dakle, to postaje moralno po tom novom hrvatskom novogovoru, ne? Onda iz te moralnosti, iz te mržnje i se događaju te zabrane, ali ta lijeva falanga, evo, tu ćemo možda i da završimo razgovor ako nemate ništa za... Evo, mogu ajde, samo sekundu da... To je nešto što se događa u cijelome svijetu, naš, koriste te svoje pozicije koje su stavili na poziciju moći da bi osporili suprotne strane. To se događa i Trumpu koji proglašavaju rasistima, ne rasistima, ne znam šta. Ono što je meni strašno simpatično je da optužuju recimo predsjednika Tuđmana i ljude iz tadašnjeg vremena za nekakve stvari, dok recimo potpuno zanemaruju da je drug Tito oženio 13-godišnjakinju, na primjer, jedna od prvih supruga mu imala 13 ili 14 godina, zanemaruju to da je imao vozni park od ne znam koliko desetaka luksuznih vozila, da ima svoje vile, da ima svoje... U isto vrijeme su spremni predbaciti predsjedniku Tuđmanu za puno manje stvari koje smatraju krivima. To je recimo taj neki mit koji se događa, gdje oni postavljaju tu neku svoju moralnost iznad onih suprotnih. Jesi ti, Dinko, ti još nešto reći pa da odjavim? Htio sam samo reći da pozdrav za dom spremni je donekle fenomen. Kad je Domagoj spomenuo da to radi iz prkosa. Dakle, u Hrvatskoj nitko koji živi u Hrvatskoj i nije živio vani, nije dolazio u kontakt sa nekim koji je bio ustaša za vrijeme rata. Ja sam 72. došao kad je puno tih ljudi bilo živo, sreo ustaških generala, sreo političara iz te vlade Ante Pavelića i vojnika. I oni se i bio u hrvatskim domovima koje su vodili ti bivše ustaše i oni se nisu pozdravili pozdravom za dom spremni, jednostavno nisu se pozdravili. Pozdravili se normalno, dakle nisu koristili šta ja znam, vojničke pozdrave. Sjećam se nekoliko puta, recimo jedan mladić je jednom pravi gagri, jednom starom ustaši rekao ja sam ustaša, ovaj mu je rekao sine ti ne možeš biti ustaša. Ti možeš biti samo nastaša, ustaša može biti samo neko ko je ratovao od 1941. do 1945. Međutim, u Hrvatskoj se pojavilo nešto kao prkosni odgovor na izazove. Kad te netko izaziva, onda ćeš naći svakog mladića koji će reći ono za to jesam taj. Zna. Kad te neko zove ustašom, onda ćeš ti i to oni koriste. Zapravo, nema mogućnosti niti ima razuma u nekakvoj restauraciji, bilo da se radi o ustaškom režimu, bilo da se radi o ustaškoj vojsci i šta ja znam. To je jedan emocionalni romantični pristup tome. Ustaštvo, NDH, čitava ta epizoda i taj period spada u povijest. Problem je u tome da je ta povijest bastardizirana, iskrivljena, da im se koristi kao malj da se nas danas tuče po glavi po programu koji je od Rankovića postoji program kolektivne krivnje hrvatskog naroda. Zbog toga i nije baš pametno, znam da je bilo tamo neki Thompsonovi koncenata pa bi našli nekog pijanog tamo kameraman iz televizije pa bi rekli ajde dobit ćeš pivu i stavi ruku na Heil Hitler i šta ja znam. Ja sam ovdje poznao hrvatskog, imam bliske prijatelja Zdenku Dedić, čiji otac je bio hrvatski mornar za vrijeme NDH. I njega i njegove nekoliko prijatelja su bili na dopustu, je njemački jedan oficir vrlo grubo prozvao. I on je uzeo pištolj i ubio njemačkog oficira. Ubio ga na mjestu. Njemci su ga zarobili i oni su trebali ići na vojni sud. I oni su tražili da bi htjeli da ih sudi Hrvatski vojni sud. I Njemci su ih predali Hrvatskom vojnom sudu i su ih pustili. Dakle, nije bilo nikakvih simpatija u Hrvatskoj za Njemce specifično. Mi smo praktično bili pod okupacijom njemačkom. I zato Hrvati koji njemačke šljemove crtaju ili veličaju ili Hitlera i to rade samo
budale i provokatori. Mi moramo biti razumni, mi moramo biti ozbiljni u ovoj hrvatskoj politici, ne dajati municije ovakvima koji to jedva dočekaju da bi nas žigosali kao ustaše, kao fašiste, kao zločince i što ja znam. I ja mislim da to Hrvati moraju biti toga svjesni. To je ozbiljna politika. A nažalost na ulici se dogodi svašta, pa onda dovoljno naći jednoga koji će tako reći, pa onda to možeš pripisati svima. Lijepo si ovo objasnio. Evo, s tim mislima ćemo i završiti ovaj razgovor. Hvala ti na javljanju. Domagoj, mi se čujemo. Dobro, ali evo, samo za kraj da kažem, dragi prijatelji, hrvatski narod ima jako puno iskustva sa zabranama. Znate, evo, mi koji imamo nešto malo godina, pamtimo kako je za vrijeme Jugoslavije se nisu smjele pjevati, ne znam, Marijane, dobro, ali bili su neke verzije Marijane koja se nije smjela, neke koje se smjela, Vila Velebita, Ustani Bane, sve su to bile onako pjesme koje su izazivale određene reakcije tadašnjeg represivnog aparata. I što su te zabrane, što su represije bile brojnije, snažnije, sve prisutnije, to su te pjesme među nama bile više omiljene, iako objektivno, vjerojatno da nije bilo ti zabrana, ko zna ko bi pjevao te pjesme. Ista stvar se ponavlja i danas sa tim, recimo, pozdravom za dom spremni. Što ga se više zabranjuje, time se više generira nekakva potpora. I tu ta lijeva falanga zapravo iskazuje jednu neizmjernu neinteligenciju, zapravo jednu glupost, jer nije svjesna nikako da nauči iz vlastitih grešaka. Ne? A ako ne nauči iz vlastitih grešaka, to onda znači da će ih ponoviti. Stoga, dragi naši gledatelji, izvucite sami zaključak iz ovoga, iz pitanja što će biti sa pozdravom za dom spremni. Dakle, evo, iz ovoga zaključka ćete sasvim sigurno dobiti jasan odgovor. Evo, toliko od mene, od nas. Vidimo se ponovo za 24 sata.